Lijep pozdrav poštovani gledatelji u emisiji Županijska kronika. Evo što donosimo. Započela je izgradnja najvećeg trening kompleksa za vatrogasce u ovom dijelu Europe, u Vučevici. Učenici s potresom pogođenih područja stigli su na svoj zasluženi odmor u Splitsko-dalmatinsku županiju, u okrug Gornji. Proslavljen je Dan grada Supetra i blagdan Svetog Petra i Pavla. Vatrogasna zajednica Splitsko-dalmatinske županije i sve druge operativne snage civilne zaštite koje interveniraju u kriznim situacijama, izazvanima prirodnim katastrofama i elementarnim nepogodama, dobit će najveći trening centar za vatrogasce u ovom dijelu Europe, u Vučevici. Imamo prigodu svjedočiti početku radova na ovom novom središtu za obrazovanje vatrogasnih postrojbi, projektu koji se radi kroz prekograničnu suradnju, kroz program Interreg između dominantno ovdje Hrvatske i Italije, i siguran sam čim je gospodin Vetma uključen, čim je uključena naša razvojna agencija i Splitsko-dalmatinska županija, da to znači još jedan dobar primjer prakse korištenja europskih sredstava ovaj put za jedan izrazito važan i vrijedan projekt ovdje u Splitsko-dalmatinskoj županiji, ali sa značajem za cijelu Hrvatsku. Splitsko-dalmatinski župan Blaženko Boban prisjetio se velikog požara koji je pogodio područje Klisa 2017. godine, od kada je provedeno niz aktivnosti na zaštiti od požara. Svjedoci smo posljednjih godina, i ne samo u nas, nego i u Europi i u svijetu, poremećaja i klimatskih poremećaja koji uzrokuju i prirodne nepogode i elementarne nepogode. Mi smo to najbolje osjetili 2017. godine. Nažalost, prošle godine to osjetila i Sisačko-moslavačka županija u nekom drugom vidu, osjetio je grad Zagreb, osjetili su i Karlovačka županija s poplavama. Jednostavno, potrebno je reagirati sukladno tim meteorološkim i klimatskim promjenama koje se događaju. Najbolje je reagirati na ovaj način, gradeći ovaj nastavni centar za vatrogastvo i operativni centar koji će služiti ne samo Splitsko-dalmatinskoj županiji, nego svim partnerima. Dakle, svim jadranskim priobalnim županijama koji će služiti i prekogranično u Italiji prijateljima. Svi pamtimo 2017. godinu, svi pamtimo mnoge požare koji su se događali na ovom području i oni su bili ne samo opomena, nego i nekakva uputa za budućnost, uputa u kojem smjeru moramo ići. Te iste 2017. godine predsjednik Hrvatske vatrogasne zajednice i ja zajedno smo obišli ovako jedno središte u Ljubljani i vidjeli na koji način bismo mi to htjeli napraviti upravo ovdje. Zašto ovdje? Mislim da je prije svega dostupnost ključni razlog, a nakon toga uz nadu da će se i tunel Kozjak jednog dana napraviti, siguran sam da je ova lokacija najbolja za ovo što mi trenutno radimo. Splitsko-dalmatinska županija će dobiti centar za naprednu obuku vatrogasnih snaga i civilne zaštite, te će se s tog mjesta koordinirati, ali i educirati sve snage koje budu sudjelovale u zaštiti od prirodnih katastrofa i elementarnih nepogoda. Ono što je prije nekoliko mjeseci obećao, sada je proveo u djelo. Na poziv Splitsko-dalmatinskog župana Blaženka Bobana, učenici iz potresom pogođenih područja danas su napokon stigli na zasluženi odmor. Narednih tjedan dana provešće u općini Okrug. Nekima ovo prvi put da su došli, tako da stvarno od srca hvala. Jednostavno ovoga ima puno njih koji su rekli: učiteljice, ovo je prekrasno i to se zbilja ne mre platiti. Ovo je stvarno predivno. Jedno veliko hvala županu i cijeloj ovoga županiji. Ja bi se najiskrenije zahvalio našem županu koji se zauzeo za našu školu i za naš kraj u ime djelatnika i naše ravnateljice. Zato što se zauzeo da se ta naša škola izgradi i da se pomogne našem kraju. I veselim se ovoj suradnji, a drago mi je da su i djeca tu, da se i djeca odmaknu od onog područja, znate, da baš ne gledaju one ruševine. Koliko god je vremena,
prošlo, ali evo, situacija je takva, nažalost, ali zahvaljujući dobrim ljudima, polako idemo napred, nešto se ruši, nešto se gradi i bit će to sve na kraju dobro. Osmijeh na dječjim licima govori sve. Pa na putu je bilo dobro, a najviše se radujem kupanjem u moru. Jako veselo, jedva čekam da se okupam. Bilo je uzbuđenja puno i prvo se želim okupat. Sreću nije krio ni župan. Da, uistinu mi je srce danas veliko, jer smo ispunili jednu, reći ću, ljudsku obvezu koju smo imali prema ovim malim, slatkoj djeci iz Sisačko-moslavačke županije. Mi smo tamo bili prvi put, negdje već u drugi mjesec. Našli osnovnu školu Ivan Goran Kovačić u Gori, za koju znamo da je uistinu stradala. Kada je vidite izvana, rekli bi nije o ništa, a kada uđete unutra, onda je u cijelosti srušena. Za nešto manje od 50 djece osiguran je smještaj u bungalovima Crvenog križa, a osim smještaja osigurana im je i mala škola plivanja. Sljedeći tjedan, točnije u četvrtak, dolazi druga grupa djece, kako bi i oni tjedan dana uživali u morskim radostima. Povodom Dana grada i blagdana Svetog Petra i Pavla u Supetru je održana svečana sjednica gradskog vijeća. Sjednici su nazočili brojni istaknuti uzvanici, a među njima župan Blaženko Boban kao izaslanik premijera Andreja Plenkovića, potpredsjednica Hrvatskog sabora Sabina Glasovac, saborska zastupnica Danica Baričević u ime predsjednika sabora Gordana Jandrokovića, te zastupnica u Europskom parlamentu Biljana Borzan. Uvodnim riječima goste pozdravila predsjednica gradskog vijeća Danijela Kirigin. Želim zahvaliti svim građanima koji su nam dali potporu još ovom jednom mandatu. Nadam se da ćemo ispuniti njihova očekivanja, da ćemo realizirati sve obećane projekte, donijeti potrebne odluke. Drago mi je doći na Brač zato što na Braču se pokazuje jedinstvo svih čelnika lokalnih zajednica neovisno o političkom opredjeljenju. A to je jedna vrlina, to je jedna vrijednost koja dolazi uistinu od samih Bračana. Zbog toga i je prirodni prirast na otoku Braču pozitivan. Zbog toga niz aktivnosti i projekata koje oni rade u sinergiji se vide i ovdje kroz vatrogasni dom i dječji vrtić i luka Vlačica, odnosno obala Vlačica, koje je financirala u cijelosti Splitsko-dalmatinska županija, a tako i na niz drugih projekata po drugim lokalnim zajednicama. Uistinu ja želim svim Supetranima i Supetrankama čestitati dan njihova grada i svima onima koji nose ime Petar ili Pavao, izvedenice iz tih imena, neka im je sretan imendan. Braču neka se i dalje razvija upravo na način kako to i do sada radi. Bila je ovo prilika za prisjetiti se svega što je u prethodnoj godini učinjeno u Supetru. Jedan od najvažnijih infrastrukturnih projekata, izgradnja najvećeg vatrogasnog doma u županiji, ušao je u završnu fazu. Zadnja godina koja je iza nas, ne samo godina, nego godinu i pol, je zaista jedna teška i zahtjevna godina. Kao što sam rekla u svom govoru, usprko svemu tomu, nama je cilj bio završiti dva evropska projekta čija je vrijednost veća od 35 milijuna kuna, veća od cijelog gradskog proračuna, dva vrlo zahtjevna projekta. Jedan je bio ulaganje u predškolski odgoj, u energetsku obnovu zgrade vrtića, a drugi koji se upravo završava izgradnja vatrogasnog doma uz pomoć prijateljskih općina Postira, Neređišća i Sutivan. To je jedan naš zajednički projekat. Evo, radovi su pri kraju. Kad završi vatrogasna sezona, očekujemo dobivanje i svih papira, uporabne dozvole i useljenje u vatrogasni dom. Proslavom Dana grada svečano je otvoreno i ovogodišnje Supetarsko lito. Poštovani gledatelji, pratili ste županijsku kroniku. Novi susret zakazujemo za tjedan dana. Do tada, srdačan pozdrav!